dan. Danas je moj gost, poznati glumac Robert Urbaša. Dobar ti dan. Svaki dan, dobar dan. Evo koji je prije 16 mjeseci postao tata. Po prvi put. Po prvi put, dobro. I odmah u glavu. Aha. Jesi li bio na porodu? To me prvo zanima. Jesam. Moja žena je imala tu želju da učestvujem pri porodu, tako da... A što je tvoja želja bila? Nisam imao pametnijeg posla, pa rekao, ajde. Dobro, kako si se držao? Znaš da muškarci znaju pasti u nesvijest, zna im biti zlo. Ja sam pao u nesvijest kad mi je žena rekla da ima tamo neki aparat koji mjeri intenzitet bolova. Da, da. Tako. I sad kad pređe nekih 80, onda je to baš ono gadna situacija. Je. I sad ja nju tješim i to drži nekih ono 60, pa se spusti, pa se diže opet do 60. I ona meni upire prstom kao zna to doći do 100. I u jednom trenutku ona magne glavu, a to je počelo na 105, 110, 115, 120, to mi je bilo ono, baš mi je bilo. Je li bilo teško gledat dragu osobu u bolovima tako? Pa nije ugodno, u svakom slučaju nije ugodno, ali to je sve priroda, uvijek bude onako kako je to, kako treba biti. Dobro, i trenutak kada si ugledao sina, opiši nam taj osjećaj, ako se to riječima može opisati. Podsjetila si me, Mi smo htjeli da to bude baš ono, prirodnim putem, da je se ne reže. Međutim, glava mog djeteta je na tatu prevelika i onda smo morali su malo... Dobro, intervenirati. Intervenirati. I ali kad je mali izašao, to je bilo stvarno jedan individualan, spektakularan događaj. Sjećam se da je pružio nekako ruku prema meni, samo što mi je rekao tako. Primi me. Olako sam krvav. Ali je to predivan osjećaj. Predivan osjećaj. I danas, kako ti se to sve čini? Je li roditeljstvo, očinstvo, ono što si očekivao da će biti? Pa ne znam, meni je to sve još uvijek novo i evo, godinu, 4 mjeseca je prošlo i svaki dan je novi doživljaj i ja se jednostavno u hodu nekako snalazim. Koliko uspješno vrijeme će pokazati, ali trudim se sve koga i ja. Dobro, još je mali, ali imate li nekakve vaše rituale? Da li si ga čuvao, da li ste ga ostali sami, noć možda ili dan? Kako to izgleda kod vas? Pa dobro, on je muško dijete i još je mali, naravno da je mama tu puno bitnija. Karika, ja sam tu da mama bude stabilna karika. Bravo, sviđa mi se ovo razmišljenje. Ali imamo to jutarnje buđenje, ono nešto najljepše. Evo, Roberte, ugostio si na svojoj lijepoj igraonici koju ste otvorili ti i tvoja kolegica Doris Pinčić. Pa evo, reci nam kako je nastala ideja o igraonici. Da, ja i Doris i ja smo se upoznali kroz rad na predstavi od teatra Gavran Lutka. I iz naše ljubavi prema teatru, prema kazalištu, htjeli smo napraviti jednu dramsku radionicu koju bi vodili. U međuvremenu je Doris postala mama, ja sam dobio dijete i onda smo rekli da je to neminovno. Moramo naše djeci napraviti nekakvu igraonicu i usput u toj igraonici imati dramski studio i pilates za mame i bebe i trudnice i tra la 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 i tako je nastao Kupit. Ovo je lijepi prostor, sve ste spojili u jednu. Super. A kakav si ti roditelj? Reagiraš li na svaki plač, ono, dižeš odmah sina, kakav si? Pa nisam baš ova. Mislim, nastojim biti pažljiv i i uvijek oprezan da se djetetu nešto ne dogodi, pogotovo u ovoj fazi kad je prohodao, pa je zapravo jako ga se treba paziti. Ali nisam poput moje žene, ona ima malo, usudio bi se reći, veći strah. Ja nekako sve prepuštam prirodi, jer djecu i pijance Bog čuva možda više nego nas. A evo, kada bi trebao u 3 riječi opisati svoje dijete, koje bi to 3 riječi bile? Pa, subjektivno je ovo što ja osjećam ili baš njega onako... Da, evo 3 riječi, ono iz prve što bi... Sreća, ljubav i, ne znam, zadovoljstvo. Super, hvala ti puno na ovom razgovoru, ali imam ja za tvog sina, Marka Iliju, jedan poklon od Nestle dječje hrane. Hvala ti najljepo. Mislim da će mu se svidjeti, sigurno sam u stvari. Evo, hvala ti puno. Supruga će se obradovati. Hvala lijepo.